Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Kristina Beljan, magistra sam nutricionizma, a u svom radu usmjerena sam na pružanje podrške osobama koje imaju narušen odnos prema hrani. Ako ste se ikada našli u začaranom krugu dijeta, kontrole, prejedanja i krivnje, niste jedini. Danas ću vam objasniti kako izgleda savjetovanje kod mene i što možete očekivati ako se odlučite na ovaj korak. Prije nego što započnemo s redovitim savjetovanjima, nudim besplatni uvodni razgovor od 20 minuta. To je prilika da se upoznamo, da mi ispričate s čim se borite i da ja vama detaljnije predstavim svoj pristup. U tom kratkom razgovoru zajedno ćemo procijeniti jeste li na pravom mjestu i je li ovo savjetovanje prikladno za vaše potrebe. Svrha ovog uvodnog razgovora je da dobijete jasnu sliku kako bi naš zajednički rad mogao izgledati. Naše prvo savjetovanje traje 1 sat i to je temelj za daljnji rad. Tijekom tog razgovora kroz miran i nenametljiv tempo pričat ćemo o vašem odnosu prema hrani, o vašem svakodnevnom životu, navikama, emocijama i eventualnim iskustvima s dijetama ili restrikcijama. Ne koristim kalupe, svaka osoba je jedinstvena i ono što mene zanima jest što je vama važno, što vam je teško, što želite promijeniti i zašto sada. Također ćemo se dotaknuti toga kako doživljavate svoje osjećaje gladi i sitosti, koje su najčešće situacije u kojima dolazi do prejedanja, te kako se nakon toga osjećate. Neće biti osude, niti posramljivanja, samo siguran prostor u kojem možete biti iskreni. Na kraju tog prvog savjetovanja predložit ću okviran plan rada s kojim se vi trebate osjećati ugodno. Vi odlučujete kojim tempom ćemo ići. Savjetovanja se najčešće održavaju jednom tjedno, barem u početku, i svaki susret traje 60 minuta. U tim razgovorima učimo zajedno, vi postajete sve svjesnijih svojih obrazaca, potreba i emocija koje stoje iza prejedanja. Zajedno ćemo istražiti kako smanjiti osjećaj krivnje nakon jela, kako se nositi s emocionalnom gladi, kako prepoznati i poštivati signale i potrebe svojeg tijela i kako ponovno početi vjerovati svojem tijelu. Nećete dobiti jelovnike, a nećete morati niti brojati kalorije. Nećete dobiti popis dozvoljene ni zabranjene hrane. Umjesto toga ćete slušati svoje tijelo i svoje potrebe i razvijati održive navike bez stresa. Ponekad ćete dobiti i jednostavne zadatke ili alate koje ćete isprobati između susreta, naravno ako budu bili prikladni za vašu situaciju u određenom trenutku. Koliko dugo traje ovaj proces, to ovisi o vama i vašim potrebama, ovisi o tome koliko dugo traje ovaj problem i o trenutnom odnosu prema hrani. Moj cilj je da se osjećate sigurnije, mirnije i slobodnije kada je hrana u pitanju. Pratit ću vaš tempo, vaše potrebe i vaše granice. Važno je napomenuti da uz savjetovanje o prehrani za osobe koje imaju poremećaj hranjenja je potrebno uključiti i psihoterapiju. Multidisciplinarni pristup je ključan za dugoročni uspjeh i trajnu promjenu. Ako želite saznati više, javite mi se, tu sam da vas podržim. Ako osjećate da vam je dosta borbe s prejedanjem, da želite izaći iz začaranog kruga prejedanja i krivnje i da je vrijeme za promjenu, pozivam vas da mi se javite. Prvi razgovor od 20 minuta je besplatan i služi tome da se upoznamo i procijenimo je li ovo pravi trenutak i pravi pristup za vas. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Ako imate pitanja, slobodno ih napišite u komentarima ili mi se javite putem e-maila ili društvenih mreža. Do sljedećeg puta, budite nježni prema sebi i vidimo se.